Hvala vam lijepo. Gospodine Juncker, gospodine Tusk, lili ste ovdje suze za Britanijom, čudite se kako to da su sad problemi oko pregovora s Makedonijom, s Albanijom. Ja ću vam reći što je problem u Hrvatskoj. Zašto su se Hrvati toliko razočarali u Europu? Zato što su očekivali, a to im je na kraju krajeva i obećavano od strane vašeg prijatelja Plenkovića i političkog establishmenta, da jednog časa kad uđemo u Europu da će se riješiti pravosuđe, da će se riješiti borba protiv korupcije. To se nije dogodilo i zato je došlo do toga razočaranja. Hrvatska je, mogu slobodno reći, najkorumpiranija u Europi, svako malo izlaze takva izvješća i takvoj najkorumpiranijoj državi u Europi vi ste odlučili vjerovati. U Hrvatskoj već za 10.000 eura pa prema više možete kupiti rezultat policijske istrage, sudsku presudu, odluku tužitelja. U Hrvatskoj institucije funkcioniraju na način da pitaju lopova je li on lopov u prvom koraku, u drugom koraku on kaže da nije lopov i u trećem koraku zaključuje da nema elemenata kaznenih djela. I tako se to vrtilo desetljećima. Hrvatski narod je očekivao da ćete vi to promijeniti, da ćete visoke europske standarde uvesti u Hrvatsku, ali dogodilo se suprotno. To se vidjelo kod izbora komisije, da ste prihvatili mišljenje hrvatskog pravosuđa, recimo o imovini Dubravke Šuice ili bilo koga, i Hrvatska se sa korupcijom ušla u Europu umjesto da je Europa sa visokim standardima ušla u Hrvatsku. Hvala. Could I ask if you will accept a question from... Želite li prihvatiti pitanje gospodina Sokola? Mr. Sinčić. Gospodine Sinčić, obraćam se vama. Plavi karton gospodina Sokola. Želite prihvatiti? Thank you. Put your question, please. Izvolite, postavite pitanje. Gospodine Sinčić, ovo nije prvi put da lažete, obmanjujete i potkazujete vlastitu državu u ovom visokom domu. It is a question you have to ask. Pa zato vas pitam, zbog čega to radite? Zbog čega ste učinili sve da kolegica Šuica ne bude izabrana kad ste vi taj problem stvarali jedini dok je ovdje Odbor za pravne poslove rekao da je sve u redu? Znači vi ste zbog unutarnjo političkih problema u Hrvatskoj napravili problem vlastitoj državi, potkazujete, obmanjujete, molim vas nemojte to raditi i objasnite mi zbog čega to radite, zašto Hrvatskoj državi nanosite štetu. Hvala. Go ahead. Gospodine Sokol, ja se nadam da vi dobro znate članak 339 Hrvatskog kaznenog zakona, govori o podmićivanju zastupnika. Vi molim vas uđite u proces kojem sam dosta raspravljala ovih dana u hrvatskoj javnosti o tome kako je ispitivanja imovina gospođe Šuice i vidjet ćete da je Europa vjerovala hrvatskim institucijama. Najkorumpiranijoj zemlji u Europi, njihovim institucijama se vjeruje bez ikakve provjere. Po hrvatskom maršinu, ne po finskom maršinu. Evo tu je recimo gospodin Kolakušić, on je sudac bio 20 godina. Mislite da je on slučajno ovdje izabran? Nije, izabran je na valu nezadovoljstva hrvatskim pravosuđem kojeg je vaš establishment stvorio. Thank you.